Bile su to izjave predsjednika Republike Zorana Milanovića i predsjednika Francuske Republike Emmanuela Macrona. To je prvi dio njegova posjeta Hrvatskoj. Sada slijedi odavanje počasti žrtvama Domovinskog rata na spomeniku Domovine u središtu Zagreba, a potom i susret u vladi s premijerom Andrejom Plenkovićem, potpisivanje ugovora o strateškoj suradnji kao i ugovora o kupoprodaji borbenih aviona, potom i taj svečani ručak u Esplanadi u 13 sati. U međuvremenu, kako je kasnije ubačeno u protokol, predsjednik Macron i premijer Plenković na Gornjem gradu će promatrati prelet dvaju zrakoplova kakve će Hrvatska kupiti. To će se dogoditi negdje iza podneva. Ove izjave u uredu predsjednika sa mnom je pratila bivša ministrica vanjskih poslova, potpredsjednica vlade Vesna Pusić. Dobar dan, dobrodošli gospođo Pusić. Dobar dan, hvala. Bile su u nekoj mjeri kurtoazne, pogotovo predsjednika Republike izjave. Međutim, što se dade iščitati iz ovoga što su rekla dvojica državnika, pogotovo francuski predsjednik? Prvo, mislim da je dobro i lijep mali znak da su jedan i drugi predsjednik obilježili dan borbe protiv nasilja nad ženama. To naravno nije bilo predviđeno posebno, ali svakako je dobra stvar. Inače, francuski predsjednik Macron, koliko sam čula, je de facto u svom obraćanju spomenuo sve stvari koje su za Hrvatsku važne, odnosno za koje bi Hrvatska trebala upotrijebiti ovaj svoj mali diplomatski kapital koji je kupila velikim ulogom u kupnju borbenih aviona. Dakle, ono što je diplomatski nama važno. Mislim da je to važno na razini Europe također, ali to ću spomenuti, o tome ću nešto reći kasnije, ali diplomatski tamo gdje mi imamo utjecaja, ono što je tu nama važno je promjena francuskog stava prema budućnosti država, 6 država Zapadnog Balkana i njihovog članstva u Europskoj uniji. To naravno će ići postepeno, ići će kroz vrijeme, ali u ovom trenutku velikim dijelom zapravo upravo zahvaljujući francuskom predsjedniku Macronu zaustavljeno. Dakle, početak pregovora Sjeverne Makedonije koja je ispunila apsolutno sve uvjete i Albanije je zaustavljen na intervenciju francuskog predsjednika Macrona. To je izazvalo prilične potrese, naročito u Sjevernoj Makedoniji, ostavkom premijera i vlade koja je onda nešto momentalno zamrznuta, ali mislim, to je jedanput kad ste dali ostavku, u velikoj mjeri snaga i autoritet su tu narušeni. Zaista ne krivnjom premijera Sjeverne Makedonije, nego de facto, ja bih rekla, u velikoj mjeri povlačenjem onog obećanja koje je Europska unija dala Sjevernoj Makedoniji. Za Hrvatsku je to neobično važno, pogotovo u uvjetima, pa ja bih rekla, prijetnje još jedne ili možda čak i trajne, obzirom na klimatske promjene i sve ostale okolnosti migrantske i izbjegličke krize. I sa tog stanovišta za Hrvatsku je sigurno važno da miče granice Europske unije prema istoku i da naše istočne susjede uđu energično u taj proces. Dakle, moglo bi se reći da je to jednako važno Hrvatskoj kao i ova dva cilja, a to su Schengen i eurozona. Euro nas, mislim, niko neće sprečavati, tu ne trebamo se previše bojati. Mislim da to postoje jasni uvjeti i kad su uvjeti ispunjeni se ulazi, mislim da to nije neko pitanje. Schengen je pitanje jer je Schengen zaista političko pitanje, osim naravno ispunjenje svih uvjeta. Sa dolaskom i najavom politika nove njemačke vlade to postaje posebno zanimljiva tema, jer kao što znamo Hrvatska de facto ima dosta problema na svojoj istočnoj granici, naročito granici sa Bosnom i Hercegovinom, sa nehumanim postupanjem prema migrantima ili izbjeglicama, ovisno. Dakle, ima jednih i drugih i tu je bilo puno sumnji pa i dokumentacije i kritika.
Nova njemačka koalicija koja preuzima vlast je najavila nešto što je za nas de facto jedini spas, a to je jedna suvisla zajednička europska politika azila i politika postupanja na granicama koja ne dozvoljava više ovaj pushback, dakle da ljudi koji pređu se onda nasilno i brutalno guraju na drugu stranu granice. Dakle, to je nešto što nas više ne kvalificira. Ta grubost na granicama nas više neće kvalificirati i važno je da imamo mehanizme koji funkcioniraju da možemo ući u Schengen. Tu je nakon ovog velikog posla sa Francuskom i sa tim avionima, francusku podršku ćemo imati i mislim da je za Hrvatsku naravno važno da uđe u Schengen. Ja bih rekla da uđe u Schengen uz dignuta čela. Dobro, s te strane što se tiče Schengena, eurozone, što su interesi Hrvatske u svakom slučaju, to bi bilo nešto kao mi smo đak u klupi koji ispunjava uvjete, odgovara i radi, a ova druga priča sa Zapadnim Balkanom, bili tu Hrvatska nakon ovoga s tim strateškim partnerstvom i s tom ulogom koju je eventualno Francuska namijenila, mogla biti taj medijator, odnosno imati neku ulogu gdje ona učiteljica, da kažem po navodnicima. Ne znam koliko je primjerena ta metafora, ali je Hrvatska svakako u svojim reformama koje uvijek ističe, a nešto manje radi, ali ipak ako gledate kroz 20-30 godina, naročito 20 godina, zadnjih smo ipak napravili napretke u toj izgradnji institucija. Dakle, tu smo se cijelo vrijeme kvalificirali, ja ne bih rekla kao đak, nego kao neko ko gradi institucije i gradi državu. I tu je i taj ulazak u Schengen je de facto jedan element toga. A što se tiče Zapadnog Balkana, to je jedino područje na kojem Hrvatska faktički može igrati značajniju vanjsko-političku europsku ulogu, veću nego što je ona sama, da tako kažem. Dakle, ne samo misleći neposredno na sebe, nego misleći i na Uniju i misleći i obavljajući jedan europski posao u jugoistočnoj Europi. Koliko je to hrvatska politika je u nekim svojim razdobljima to bila sposobna i spremna raditi, u nekima ne. Ja se nadam da ulazimo u razdoblje u kojoj će naša politika razumjeti da to nije samo prazne riječi sa figom u džepu, nego da je to jedan stvarni, ozbiljni posao sa stvarnim, ozbiljnim hrvatskim interesom unutra. Dobro, to bi značilo onda da, ne znam, eventualno u odnosu prema Srbiji moraš igrati šire, a ne u kontekstu onom u kojem smo mi rekli kao članica Europske unije uvjet za ulazak Srbije je to i to. Pa, što se Srbije tiče, dakle što se svih zemalja Zapadnog Balkana tiče, to je očito na relativno dugom štapu. Međutim, zbog ovog zastoja u cijelom procesu, ni Srbija ni Crna Gora koje pregovaraju nisu već nekoliko godina otvorile nijedno poglavlje. Dakle, zbog toga je važno pokazati da se stvari ipak miču s mjesta u svim zemljama regije, da bi se poslala poruka i javnom mnjenju u tim zemljama, jer i društva su razočarane. Nisu samo političke elite, su možda se prave razočarane, ali su možda najmanje razočarane. Mnogima uopće nije loša ova situacija, ali društvima je. Sva ta društva većinski žele ući u Europsku uniju, odnosno ja bih rekla točnije, većinski žele da se standardi politike, ponašanja, funkcioniranje institucija i svega skupa približe europskim standardima. I to je politika, to je poruka društvima. Što se Srbije tiče, ja mislim da je i naš i interes srpskog društva apsolutno
kako bih rekla, dosizanje nekih prosječnih europskih standarda. To nije bog zna šta, što bi se reklo, kao što vidimo iz mnogih europskih zemalja. Ali barem u nekom institucionalnom funkcioniranju dostizanje tih standarda i pomicanje prema članstvu. To će promijeniti srpsku politiku kao što je promijenilo i našu politiku. Ako se sjetite kako smo mi izgledali koncem 90-ih, pa i početkom 2000-ih, kad su kestenjari hodali tamo po Tuškancu, kad se nismo premijer države se nije usudio predati jednom hrvatskom građaninu dokumente od Haškog tribunala zbog te vrste pritiska. 9 visokih časnika, mislim, ne znam, jesu svi bili generali, su potpisivali neka čudna pisma zbog kojih je predsjednik Mesić onda sve umirovio jednim potezom. Dakle, koliko god se nama čini da smo mogli brže i bolje, što sigurno smo mogli, ali kad usporedimo kako su funkcionirale institucije i što se događalo prije nego što smo ušli u Europsku uniju, mi smo ipak značajno napredovali. I kroz to se promijeni i politika, promijeni se i teme o kojima se raspravlja i sa tog stanovišta je to i za Srbiju apsolutno važno, a ja bih rekla važno i za nas. Mi sa Srbijom imamo tu temu koju uvijek ističemo, a to je pitanje nestalih. To je jedna tema koja je vrlo ozbiljna iz očitih razloga, međutim koja se ne rješava na otvorenoj međunarodnoj pozornici. To je tipična tema, ako ju hoćeš riješiti, a ne politički upotrijebiti, to je tipična tema za tihu diplomaciju ili takozvani back channel. Da, pozadinski rad, što bi rekao William Burns, nekadašnji visoki diplomat, sada šef CIA, koji ima ogromno, vjerojatno je najiskusniji diplomat na svijetu u ovom času. Back channels ili taj pozadinska diplomacija je ono gdje se rješavaju tako važni problemi. To nije javna pozornica. I zato mahanje sa tom temom je gotovo sigurni znak da ju ne želite riješiti, nego politički upotrijebiti. Dobro, dok mi razgovaramo, gospođo Pusić, cijelo vrijeme vidimo situaciju u središtu Zagreba ispred spomenika Domovini, gdje će predsjednik Emmanuel Macron položiti vijenac u spomen na žrtve Domovinskog rata. Očekuje se njegov dolazak. Ondje vidjeli smo neke ministre koji ga već čekaju. Mislim da i premijer ovdje ili treba stići. Treba bi biti, da. U svakom slučaju vratimo se na posjet francuskog predsjednika. Dakle, ovo sve što je potpisano i uloga koju nam je Francuska namijenila, ako jest namijenila, o kojoj smo sada pričali, vrijedi li to i bez Macrona u Elizejskoj palači? Ne da nam Bog da se moramo suočiti s tom situacijom. Mislim da to raščistimo na početku. Jer su... Tražanja zec još u šumi, što se kaže, jer su u proljeće izbori u Francuskoj. Jasno je, u travnju su izbori i to je neobično važno za Francusku, a i za cijelu Europu, zato što smo svjesni što su druge mogućnosti, što su alternative. Dakle, jedna alternativa je Marine Le Pen, koja je i u prošlim izborima bila njegova konkurentica, koja je de facto ekstremna desnica, populistička, mislim, čudo sve skupa, i to bi bilo strašno opasno za Europu, skeptična naravno prema Europi samoj, osoba koju su dok je bila u Europskom parlamentu zvali Madame Putin zbog financiranja njezine stranke i pokreta i koja se protiv toga nije niti bunila. Dakle, za nadati se i nama i Europi da će predsjednik Macron pobijediti na izborima u travnju. Čini se da u ovom trenutku relativno dobro stoji. Jedna pojava u francuskoj politici, a to je jedan neobični kandidat na ekstremnoj desnici, ajmo reći,
To je čudno u Francuskoj. To je neka vrsta ekstremne, ali intelektualne desnice u Francuskoj koji se pojavio, kojemu se daje velika pozornost i javnost, koji, na primjer, brani kvislinški režim za vrijeme Drugog svjetskog rata u Francuskoj generala Pétaina, koji tvrdi da Pétain nije eksterminirao, odnosno pomagao u eksterminaciji francuskih Židova, jest kao svih drugih, ali ne francuskih, a taj čovjek je sam židovskog porijekla. Dakle, neobični kandidat koji se pojavio na ekstremnoj desnici. Otkud i kako, ne znamo. To je drugo pitanje. Gospođo Pusić, možemo prokomentirati ovaj protokolarni dio. Ovo je prvi put, rekli smo da se odaje počast žrtvama Domovinskog rata. Taj dio u protokolu prilikom posjeta državničkih je u svim državama više manje sličan, samo što kod nas je od onog trenutka kad više se to nije radilo na Medvedgradu, nije bilo tog mjesta. Je li ovo po vama sad primjereno? Okay. Pa, vjerojatno je i francuski predsjednik malo ga možda ovo podsjeća na slavoluk pobjede, na Arc de Triomphe u Parizu, gdje je to nekako uobičajeno. I ako se uključuje taj element u protokol, meni se čini da je to dobro mjesto. Dobro, čekali su nešto dulje, skoro godinu dana od kad je otvoren da bi ga stavili u funkciju. Pa ne znam koliko je bilo državničkih posjeta te vrste u međuvremenu. I malo, ali kad se govorilo o tome kroz protekla desetljeća, a govori se već 2 desetljeća najmanje o izgradnji tog spomenika domovini, mislim da čak u vrijeme Ive Sanadera, njegove vlade, da je bilo govor da će biti poseban zakon o tome, pa je onda bilo financiranje, grad Zagreb, država, što i kako. Onda je rečeno da će to biti mjesto na kojem će se i inače za državne blagdane odavati počast, što smo vidjeli u zadnjih godinu dana se nije događalo. Što se samog protokola tiče, vidjeli smo sad Plenković je otišao, Macron ostao, je li to vam se čini malo čudnim? Vjerojatno da ga premijer dočeka u Banskim dvorima. Pretpostavljam da je zato, iako malo izgledalo nezgodno, da Macron kao da nešto ostane visi sam. u zraku. Da. Evo ga, još on čeka. Sad mu objašnjavaju možda ovu os do Lenucijeve potkove. Nastavak Lenucijeve potkove od Zrinjevca, Štrosmajerovog i Tomislavovog, pa da Novi Zagreb. To je Beco Holjevac projekt, ali i Pero Pirker, moram reći isto. Da, evo sad će se uputiti francuski predsjednik na Gornji grad gdje će ga dočekati ispred Banskih dvora premijer Andrej Plenković, potom će ići u vladu na razgovor, nakon toga slijedi potpisivanje kupoprodajnog ugovora za avione. To će učiniti hrvatski ministar obrane Mario Banožić i francuska ministrica obrane Florence Parly. Oni će to učiniti tamo u svečanom salonu, kao što će ondje biti potpisan prije toga i strateški sporazum između Francuske i Hrvatske. To će pak učiniti premijer Andrej Plenković i francuski predsjednik Emmanuel Macron. Potom su predviđene izjave, sad sve u protokolu kasni dobrih 20-ak minuta najmanje, pa ćemo vidjeti hoće li te izjave premijera i predsjednika francuskog biti u 11:50 kao što je najavljeno, a potom je rečeno da će negdje oko 12:20 obojica prošetati Gornjim gradom, ne bi li vidjeli ta 2 aviona kakva će kupiti i Hrvatska. U 13 sati u Esplanadi predviđen taj svečani ručak. Vratimo se mi, gospođo Pusić, ovoj priči od malo prije. Naravno, ovisit će o izborima i koja osoba će biti odabrana. Vidjeli smo to najbolje na primjeru SAD-a koji se povukao u Trumpovoj eri iz važnih sporazuma poput Pariškog i slično, ali postoji li barem neki minimum, barem sad, ne znam, u europskoj tradiciji ili europskim demokracijama, onoga što dogovori prethodna administracija da ostaje kad dolazi sljedeća? Pa u normalnim državama, naravno, što Francuska svakako jeste, postoji. Odnosno, 12 borbenih aviona je 12 borbenih aviona. Mislim, to je veliki novac i Hrvatska je to kupila od Francuske. Ja bih rekla da je to više od, s jedne strane, ugovora od milijardu, ugrubo, i uvoza francuske tehnologije. To je
neki znak i ima smisla, po mom mišljenju, jedino ukoliko je znak hrvatske orijentacije prema jačanju zajedničke europske obrane. Naime, cijela Europska unija, dakle, europske članice NATO saveza su imale dosta neugodno iskustvo za vrijeme mandata bivšeg američkog predsjednika Trumpa, koji samo što nije rasformirao NATO, ali svakako bio vrlo grub i omalovažavao je NATO, omalovažavao je čak i članice tog Sjevernoatlantskog saveza. I sjećate se kada je njemačka kancelarka Merkel rekla Europa će morati sama početi razmišljati o sebi i svojoj sigurnosti. Tu postoji već dugo u tragovima neka zajednička obrambena i sigurnosna politika Europe, ali jako zapuštena. Francuska je upravo ta koja to pokušava oživjeti, a i članice, važne članice Europske unije koje nisu članice NATO-a, kao što su, na primjer, Švedska, Austrija, vrlo su fokusirane i zainteresirane da se jačaju europske zajedničke obrambene snage. Prije iskustva sa Trumpom za to nije postojao neki veliki entuzijazam i podrška kod drugih članica Europske unije. Međutim, nakon tog iskustva ja bih rekla da se stanovište donekle promijenilo i pitanje zajedničke obrane i sigurnosti je poskočilo na listi prioriteta u Europskoj uniji. Angažman ili orijentacija Hrvatske prema jačanju zajedničke europske obrane kroz kupnju francuskih borbenih aviona je po mom mišljenju jedan pozitivni korak, jer Europa mora početi misliti na sebe kao na ozbiljni politički entitet. Razgovarat ćemo još o budućnosti i Evropske unije, ulozi Macrona, ostane li na svom položaju i dalje. Gospođo Pusić, stali smo negdje kod uloge Macrona, ostane li u Elizejskoj palači i poslije travnja, a sad su mu izgledi nešto bolje nego što se to činilo u lipnju kad su bili oni regionalni izbori. Čini mi se 40% da mu daju sada u prvom krugu glasova u anketama. Može li on preuzeti tu vodeću ulogu u Europi i ne samo zbog toga što više nema Angele Merkel? Pa, prvo što se njegove pobjede tiče, ja sam spomenula ovog kandidata na ekstremnoj desnici, jer on de facto razbija glasove desnice i povećava šanse Macronu. Ne znam da li ga je on izmislio, ali da nije, da ga nema, mogao bi ga izmisliti. Samo sekundu ću vas prekinuti, sad smo ponovno slikom u Banskim dvorima, to je ovo standardno, rekao bih, upisivanje u Zlatnu knjigu. Dakle, svi državnici koji posjete Banske dvore se upišu ondje s datumom, nekim riječima o svom posjetu, pa to čini i francuski predsjednik. Nastavite. Dakle, svakako pojava tog kandidata na ekstremnoj desnici je donekle razbila glasove Marine Le Pen i pomaže Macronu bez daljnjega, ali nije vrijeme za opuštanje. On bolje stoji i naravno uvijek treba, to često se radi ta pogreška, uvijek treba razlikovati nacionalne izbore od lokalnih osoba. Tu igra vrlo, vrlo veliku ulogu. Sva je prilika, neću ništa protiv uroka govoriti, ali naravno bilo bi dobro da Emmanuel Macron pobjedi na izborima u travnju i to mu osigura još jedan predsjednički mandat. Da li će on imati istu ulogu kao Angela Merkel? U drugom mandatu, naravno, mogao bi imati puno značajniju ulogu nego što je to bilo u prvom, kad se bori i uvijek misli na taj drugi mandat. Kao što znamo, Angela Merkel je na mjestu kancelarke bila 16 godina i kad je bila u prvom mandatu nije bila ona Angela Merkel koju poznajemo danas ili koju poznamo, ajmo reći, u zadnjih 4 ili 8 godina. Dakle, postoji ta šansa. Međutim, Njemačka je dobila
za sada, po onom što smo uspjeli jučer vidjeti i čuti iz programa nove koalicije, je dobila jednu zaista snažnu, ozbiljnu koaliciju na vlasti. Ono što su oni u svom sporazumu, dakle prije nego što uopće počeli raditi, napisali recimo o njemačkoj i europskoj politici prema jugoistočnoj Europi i zapadnom Balkanu, prema pitanju izbjeglica i uopće upravljanja izbjegličkom krizom, prema klimatskim promjenama i energetskoj politici. Sve to govori da Njemačka namjerava imati i zadržati svoju vrlo, vrlo značajnu poziciju koja je po veličini, ekonomskoj snazi i geopolitičkoj poziciji i pripada. U kojoj mjeri će se konkretne osobe, odnosno u prvom redu Olaf Scholz kao budući kancelar, profilirati kao jedan snažan i središnji europski lider, za sad je teško reći, ali Njemačku maknuti sa ovim politikama koje je najavila, maknuti iz središnje pozicije neće biti lako. Ja bih rekla da je recimo sa tog stanovišta profiliranja sebe kao vodećeg europskog lidera Macronovo zaustavljanje početka pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom o članstvu mu je štetilo. To nije bio potez europskog lidera. To je, ako je htio, mogao je naći nekog drugog manjeg, budući da se donose odluke jednoglasno, koji će to zaustaviti, ako je iz nekog razloga smatrao da mu je to važno. Ali to, po mom mišljenju, nije bio potez koji vodi u tom pravcu. A to sve nakon što je inzistirao na pooštrenju kriterija svojedobno i jasne pravile? Naravno, mislim i promjeni metodologije, sve se to može dogoditi, dogovoriti, napraviti. Ja se slažem, čak i sa tim nekim stvarima koje je on uveo kao nove kriterije ili kao važnije, ajmo reći, kriterije. To su naučili u ostalom na nama, svima koji smo ušli iz istočne Europe i kojima je to do dan danas rak rana. Na sreću nama, koliko god smo samo kritični, manja nego recimo Poljskoj i Mađarskoj u ovom trenutku, a to je pravna država i pravosuđe. Mislim, i to je, na tome Francuska inzistira i ja bih rekla da tu Macron ima pravo. Međutim, kao što znamo, početak pregovora je vrlo daleko od završetka pregovora i sa tog stanovišta bi politički je bilo mudro da se tim državama dozvoli da počnu, a onda naravno da se inzistira na onim stvarima koje su važne, jer nisu važne samo za Europu, važne su i za transformaciju tih zemalja upravo u onom pravcu u kojem njihovi građani to žele i očekuju i zašto podržavaju Europsku uniju. Dobro, ali u svakom slučaju u budućnosti, rekli ste i sami, Njemačka ima čvrstu vladu, to je jedan od preduvjeta da zadržiš ulogu kako si imao, a drugo je da si osoba koja može taj appealing napraviti. Vidjet ćemo hoće li Olaf Scholz biti takav ili ne. Tradicionalna je ta povezanost Njemačke i Francuske, one su utemeljiteljice i osovine Europske unije i tako dalje. Vidjeli smo zapravo taj oprošteni posjet Macrona i Merkel, oni su kliknuli, što bi se reklo, odmah na neki način. Izgledalo je kao da mu ona predaje palicu, kao ostavljam te Europu da dalje brineš za nju. Pa mislim da to niko nikome ne može ostaviti, ali istina je da su jedan proevropski, snažni francuski lider i proevropski snažni njemački lider su ključni za budućnost Europe, a u ovom trenutku Europa se malo našla iz niza razloga u pat poziciji. Dakle, u jednoj poziciji u kojoj gotovo da nije igrač ili je u nekom time-outu, da tako kažem. Stvari se događaju, Rusi igraju svoje, Amerikanci igraju svoje, Kinezi igraju svoje.
na europskoj strani ne igra nitko u situaciji koja je puna, da tak kažem, izazova, što znači ozbiljnih problema, od granica Europske unije prema Bjelorusiji s jedne strane do cijele situacije na Bliskom i Srednjem istoku, do situacije u Afganistanu koja se mijenja, do potrebe da se obnovi sporazum sa Iranom, što ide vrlo polagano, da ne kažem stoji u ovom trenutku. Dakle, mnoge stvari u kojima ima i treba biti prostora, u krajnjoj liniji naravno i Zapadni Balkan. To uopće nije evropsko dvorište, to je europsko unutrašnje dvorište, europski klojster, jer je okruženo teritorijom Europske unije. Dakle, ako hoće biti neki igrač, Europska unija mora biti u stanju konsolidirati svoj teritorij, a to je taj teritorij Zapadnog Balkana. Da je lagan? Nije. Znamo i sami, odavde smo. Ali je neophodan. I da je vrlo važan, povijesno ako hoćete, vrlo važan za stabilnost Europe, također znamo. Prema tome, ta europska budućnost tog prostora je jedina stvar koja se od velikih monarhija koje su završile u 19. ili početkom 20. stoljeća tiče jedini projekt koji ima šanse da taj cijeli prostor stabilizira. I zato je vrlo važan. I tu naravno francuski predsjednik može imati ogromnu pozitivnu ulogu, nažalost ignorirajući to može naravno i raditi u obrnutom pravcu, ali nadam se da predsjednik Macron i po onom što je govorio ima plan u svom drugom mandatu tu odigrati važnu pozitivnu ulogu. Ja vjerujemo da će mu se dodatno razbistriti stvari. Evo i nakon ovih susreta s premijerom, sastanak je upravo počeo u Banskim dvorima, sastanak njih dvojice. Gospođo Pusić, evo vidjeli smo ponovno ovaj dio s Pantovčaka, s tim smo i počeli naš razgovor. Možemo se osvrnuti onda i na ovo posljednje što je rekla kolegica, činjenica da nema ministra obrane gore, a bili su svi ostali u tom aktualnom sukobu. Je li to zaista, mislim, što je rekla kolegica Katarina Brečić, da zapravo sramotno na neki način da do takvih situacija dolaze, da se tako brukamo? Ja bih rekla više da je smiješno, odnosno nepotrebno je naravno, ali obzirom na cijeli konflikt nije nerazumljivo naravno da je to tako napravljeno, ali naprosto nema se šta jedan ministar svađa s predsjednikom države. To nije rang. I de facto se, ja mislim, tu ministar obrane uhvatio na neki ljepak, jer to je rivalstvo između predsjednika i premijera. I svi ostali, bilo bi im pametno da se drže izvan toga, a njih dvojica tu temu moraju riješiti, što bi se reklo, bilateralno. I uplitanje, guranje bilo koga od ministara u taj sukob nije fair, po mom mišljenju, a uplitanje i prihvaćanje toga da bude u tom sukobu od bilo koga od ministara je apsolutno neprimjereno i naivno, mislim. Baš se hvataju na ljepak. Nemaju se oni šta svađa s predsjednikom. Oni su članovi vlade. Ako se ne slažu s predsjednikom ili imaju nekih primjedbi, to mogu pričati između sebe, ali nemaju šta. Zato što javno, mislim, naprosto nisu oni tu politički analitičari, mislim. Oni su tu da jednog ranga koji nije naprosto rang predsjednika države. Dobro, nama se činilo u Vukovaru da su stvari izglađene ili barem da idu u smjeru da se to nekako počne raditi. Međutim, onda ovaj ručak i večera opet oko Macrona je sve vratilo na početnu točku. I sad toga svađa ispala ko daje večeru, ko ne daje, ko je pozvan, ko nije pozvan.
Da, ne znam zapravo kako je do toga došlo i o čemu se tu točno radilo, prema tome... Mislim, događaju li se takve stvari bez namjere da sada da se neko tako svađa kao što se ovi svađaju, pa se dogodi u protokolu? Čini mi se da spominju slučaj Georgea Busha gdje je isto bilo hoće li Stipe Mesić ili Sanader. Da, ali to vidjela sam da se to spominje, iako ja sam tamo tada bila kad je George Bush bio i predsjednik Mesić ga je najnormalnije primio, sve je bilo ovako, sve protokol veliki, svi su se došli predstaviti, pozdraviti i tako dalje. Dakle, sve kao što Bog zapovjeda i dalje prije toga bilo tih nekih nedoumica. Mislim da je više bilo na razini savjetnika nego na razini predsjednika. Ovdje su igrom slučaja predsjednik i premijer slične dobi, slične političke karijere ili predpolitičke karijere, ajmo reći, jedan i drugi iz Ministarstva vanjskih poslova i jedan i drugi sa vrlo izraženim egom, da tako kažem, a još u jednoj neobičnoj situaciji, i to je možda doprinijelo tome, u kojoj je u ovom trenutku destruirana opozicija u Hrvatskoj. Dakle, politička opozicija je vrlo slaba i nije prava konkurencija HDZ-u i pravi korektiv, kao što bi trebalo biti da budu barem dvije grupacije koje se međusobno kontroliraju, ako hoćete. To je cijela ideja funkcionirajuće demokracije. I u tim uvjetima je de facto na neki način jedina politička opozicija vladi je predsjednik države. To je malo neobično, naročito kad je ovako eksplicitno, ali mislim da kad bi postojala jedna ozbiljna artikulirana opozicija i to zaista opozicija iz drugog dijela političkog spektra, jer ono što imate opozicije što se čuje su neki još ekstremni desničari, marginalni na toj strani političkog spektra, što zaista nije ozbiljna opozicija, to ne može ugroziti HDZ. Ali recimo jedan lijevi centar opozicija, kakva je sad došla na vlast, na primjer u Njemačkoj, to bi Hrvatskoj bilo nužno potrebno za političko zdravlje. Kako to nemate, onda imate de facto sada se ta rasprava koja bi inače bila normalna između pozicije i opozicije događa između vlade i predsjednika države. I to možda još više potiče taj sukob, odnosno vidljivost tog sukoba u javnosti. Mnogi su zaključili kako se to nužno prelama preko leđa vojske s jedne strane, s druge strane sigurno i diplomacije. Mi znamo da nemamo niz ambasadorskih mjesta popunjenih. Evo i sad na ovoj večeri, sinoć su se svi pitali tko je gospođa koja sjedi na čelu stola, onda smo doznali da je to otpravnica poslova u Pariškom veleposlanstvu, gospođa Senka Burić. Dakle, ni tamo nemamo veleposlanika. Kako to u vaše doba išlo? Je li to bilo kao u vrijeme Sanadera i Mesića što je on spominjao 50-50, 50-ti, 50-ja, a što Andrej Plenković sad ne želi tako raditi više? Oni su uvijek tako govorili da je to bio dogovor između Sanadera i Mesića. Oni koliko god se nisu slagali su bili da pragmatična političara. U većini ostalog vremena, dakle svakako kad sam ja bila u Ministarstvu vanjskih poslova, u stvarnosti to izgleda ovako. Obično predsjednik i premijer imaju nekoliko ljudi koje žele poslati kao veleposlanike. Daleko je ogromna većina, zaista ogromna većina veleposlanika je uvijek takozvanih ljudi iz kuće. Dakle, ljudi koji su i prije bili veleposlanici, koji su zaposleni u Ministarstvu vanjskih i koji onda idu za veleposlanike. Po mom mišljenju čak nije ni loše da tu i tamo ljudi koji su iz drugih djelatnosti, recimo akademske zajednice, biznisa, kulture, uđu u hrvatsku diplomaciju. Nije hrvatska diplomacija stoljetna pa da bi mi imali neku tradiciju, treba svakako ju obnavljati, treba tu i tamo neke nove ljude.
ali većinom je to tako da čak, ja se ne sjećam niti da je predsjednik Josipović imao neke posebne zahtjeve u tom pogledu. Milanović kao premijer je možda imao 2-3 prijedloga i ideje koga je želio predložiti za veleposlanike, a sve ostalo je de facto bila rutina, odnosno sve ostalo sam ja pripremila prijedloge u ministarstvu sa svojim suradnicima i predala ih premijeru, predsjedniku. Uglavnom nije bilo problema. Bili ste jedan kratki period. Ona također, ona je imala, mislim, jedan zahtjev, jednu ideju nekoga koga je htjela za, čak mislim niti ne za veleposlanika, nego za generalnog konzula, a dalje nije imala nekih posebnih... Dakle, nije bilo tog popisa, ako ih je 30 koje treba zanoviti, zamijeniti, onda 15 ti, 15 ja. Ne, to apsolutno nije bilo u to vrijeme, nego se smatralo da većina idu rutinski iz ministarstva prijedlozi, a dakle od mene u to vrijeme, a ti su svi prijedlozi bili vezani na ljude koje imaš. Dakle, radiš s onima koji su već u ministarstvu, a samo nekolicina su bili tako predloženi. Ali odnosi nikad nisu bili ove vrste koje imamo danas. Dakle tako nekako pozicija i opozicija, ajmo reći. Gospođa Pusić, pričali smo na kraju o ovom ručku svečanom. Tko je pozvan, tko nije? Jesu zvali vas kao bivšu ministricu vanjskih poslova, bivše ambasadore, vi imate i odličje francusko? Imam Legiju časti, ali kao za doprinos širenju evropskih vrijednosti, ali nisu me zvali. Ništa strašno. Dobro. To neka bude na dušu onome ko je radio taj ali ako smijem, nešto bih htjela spomenuti što nije spomenuto. Jedan prekrasan projekt koji je u naše vrijeme, dakle u vrijeme vlade u kojoj sam ja bila, realiziran između, ali se pripremao naravno puno duže, između Hrvatske i Francuske je ovdje Hrvatska ili Voici, to je projekt prikazivanja, odnosno prezentacije hrvatske kulture u Francuskoj. Veliki projekt sa nekim odličnim izložbama, predstavama, događanjima u Francuskoj, predstavljanjem od umjetnosti najmodernije do klasične ili starinske iz Hrvatske, do predstavljanje hrvatske kuhinje i obrnuto predstavljanje Francuske u Hrvatskoj. To je bio kulturni projekt koji je realiziralo naše Ministarstvo kulture u to vrijeme zajedno sa Francuskim ministarstvom kulture. Vrlo širok i velik. I mislim da je jako doprinio, pa ja bih rekla i drugačijoj percepciji Hrvatske u francuskoj kulturnoj javnosti. Ne samo, nažalost mi imamo problem sa percepcijom Hrvatske u svijetu zato što je najviše se o nama govorilo kad je bio rat i onda se najčešće kroz tu prizmu promatra Hrvatska, ne kroz prizmu njene kreativnosti, bilo u umjetnosti, bilo u znanosti, ne kroz prizmu, dobro, i turizma, ali sve ovo što zahtijeva neku pamet i neku sposobnost i neki talent, to je nekako u drugom planu. Ima nas u nogometu bar nešto, ali zaključno sada i taj projekt koji spominjete, pretpostavljam da ima neke veze i s time što smo mi imali sporazum o strateškom partnerstvu 2010. koji je potpisan. U kojem smislu je ovo korak dalje, odnosno takvi dokumenti i sporazumi u konačnici kakav će biti danas potpisan, koliko to ima svoju funkciju, značenje, u kojoj mjeri se oni provedu pa iz iskustva vaše vlade? To može značiti ništa, a može značiti temelj za razvoj zbilja smislene suradnje. To ovisi o tome kako se te dvije države prema tome odnose, a ja bih rekla u prvom redu ovisi o tome kako se manja država, u ovom slučaju Hrvatska, prema tome odnosi. Ako na tome radite
i dodajete neke projekte, onda to je dobar temelj, ali naravno može se iz toga ne dogoditi ništa. Kao što sam na početku rekla, 12 aviona borbenih je 12 borbenih aviona, to je velika stvar i dugoročna je stvar. To se održava, tu se treba trenirati pilote i mehaničare i sve ljude koji se time bave. Dakle, to je uvijek kod takvih projekata postoje i dodatne stvari koje s tim idu kao neka vrsta, ajmo reći, pozitivnog dodatka takvoj jednoj velikoj investiciji. Dakle, ovo je jedan ozbiljan i čvrsti temelj. Ponovno kažem, treba na njemu raditi. Ako zapustite, ostaće na tome da smo dobili avione i da ćemo surađivati na njihovom održavanju i da smo platili €1 milijardu. Ali ako to je temelj na kojem se može graditi hrvatski odnos sa jednom od najvažnijih zemalja na svijetu, a svakako jednom od 2 najvažnije zemlje u Europi. Gospođo Pusić, hvala vam lijepa što ste bili gošća N1 Studija uživo. Hvala vama.